Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres boravit će u Moskvi u utorak 26. aprila, gdje će se sastati sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, izjavila je predstavnica za medije Eri Kaneko. Također, Guterres će imati sastanak i radni ručak sa šefom ruske diplomatije Sergejem Lavrovim. Kancelarija generalnog sekretara Ujedinjenih nacija u kontaktu je sa ukrajinskom vladom u vezi sa mogućom posjetom Ukrajini, rekla je Kaneko. Generalni sekretar Svjetske organizacije u sredu je zatražio odvojene susrete sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom i ukrajinskim predsjednikom Volodimirom Zelenskim. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.